Ja mislim da je pravilan ishod. Obe momčine su dali sebe. Bila je jedna borbena utakmica, dosta duela, dosta trke, ali šta je, bilo je dosta toga i organizacije tu, tako da vidjeli smo taktički jednu discipliniranu utakmicu. Što se tiče trenera, igrači su odradili određene stvari kako bi se ofanzivna igra ne bi razvila. A s druge strane, i uvjeti za igru nisu baš bili optimalni da bi mogli vidjeti jednu lipu, atraktivnu nogometnu utakmicu. Hvala lijepa, da ćemo gospodine Kopičar. Izvinjavam se. Prije svega, još jedan put čestitke. Čestitke Belupu na jako kvalitetnoj i odigranoj utakmici protiv Rijeke. Čestitke na ulazak u finale. I ovim putem sve najbolje dalje. Puno sreće. Imate jedan lipi cilj ispred sebe. I eto, hvala lijepa. Sreće da ga ostvarite. Hvala. Po nama je Velasquez bio najbolji i svidio nam se Bašić na desnom peku kao najbiće. Smo dobro vidjeli. Je, dobro ste vidjeli. Ja mislim da mi smo danas, ako ste pročitali izvještaj i vidjeli ste 6 igrača, opet jako mladih igrača koji imaju 20 godina. Tako da jedna mlada momčad koja se borila, dala sebe. Ja se nadam da će još jedan ili drugi mladi igrač iskočiti u prvi plan. Imamo još dosta utakmica, oni će dobijati prilike. Danas je Bašić dobija priliku na desnoj strani. Ja mislim da je iskoristio, da je dobro igrao. Vrijeme će pokazati hoće li se njegova igra stabilizirati, ali u svakom slučaju to je ono što nas veseli, da imamo jako veliki broj mladih igrača koji svakim danom pokazuju da se na njih može računati. Izvrši. Ako može za trenera Burića, nisam sad joj posljednji na teren, da nešto uvijek izgleda ili da ga se visi na teren ili na nešto drugo? Pa dobro, ja mislim, vidjeli ste da je malo i vitra puvalo, tako da svi baloni koji su išli u dubinu su bili predugi, jel? S druge strane, moraš se jednostavno brzo ući u taj, ali najgore igra po takvim uvjetima, vitar je najgori za igrat. A s druge strane, teren isto, ajmo reći, nije bio baš na najbolje nivou. Ali eto, to su naši uvjeti koji jesu. Ja uvijek mislim isto kao da sam najpapagalo koji uvijek ponavlja jedne te iste stvari, ali ja mislim da je bilo dobro. Jer vidim da u Hrvatskoj ima jako dobro i kvalitetnih kako trenera, tako i momčadi koji žele igrati. Ja mislim kad mi su osigurali dobri i kvalitetni uvjeti da bi bila i bolje i kvalitetnija igra, što bi značilo da bi došlo više gledalaca na utakmice. Onda neke utakmice ne bi završavali 0-0, nego bilo bi više golova. Mislim, to su stvari na kojima moramo svi raditi, da bi nas sutra imali jedni ljepši i atraktivniji nogomet. Još može jedno pitanje, vezano za tehnički detalj u igri. Da. Na našoj lijevoj strani konstantno kada lopta dolazi u prijem, nikako neće da ide u prijem onom krivo nogom. Ako igraš lijeva, hoće stalno primiti, jer desno neće nikako da je, kada mu je zabranjeno s njom igrati. To je toliko puta bilo danas, vidimo jedno 7-8 situacije koje legeva. Bilo... Uopće ne idemo tom nogom. Ja mislim, danas je bilo kako je bilo. Kako vi to vidite? Ja moram vam iskreno kazati, danas ne mogu nekim igračima uopće zamjeriti ako neka tehnička izvedba nije bila na nivou. Ja sam objasnio zašto i zbog čega. Ali moramo gledati pozitivno. Ja znam na Poljudu na nje tepih, tamo su uvjeti perfektni. Ja se veselim u ovoj utakmici u srijedu. Ja sam uvjeren, ja sam siguran da ćemo smoći snage, biti na jednom dobrom nivou, boljem nivou. A s druge strane, ja se nadam da će jedan ili drugi igrač se vratiti kako bi u nekim segmentima ofanzivne igre bili kvalitetniji i bolji.